Veliki pozdrav svima Cardano holderima. Ako pratite kriptovalute i kriptoteme na pravom ste mjestu i ako još niste pretplatnik ovog kanala, mislim da je pravo vrijeme da to postanete. Kliknite dolje na taj crveni gumbić, pretplatite se. Ovo će biti luda i nevjerojatna godina za kriptovalute. Ulazimo u godinu halvinga. Biti će toliko puno novosti, toliko puno informacija, toliko puno vijesti iz kripto svijeta, a na ovom kanalu ćete ih uvijek pronaći na vrijeme i zato pretplatite se, uključite zvonce. Kad imate uključeno zvonce, YouTube će vam uvijek poslati jednu malu obavijest kad iz izađe novi video i naravno za samo 2 eura mjesečno možete se učlaniti ovaj kanal i odključati kompletan sadržaj, svaki dan videa za članove, informacije neke iz prve ruke, projekte u koje ulažem, zašto ulažem, kripto istrage, sve ćete to pronaći u sučelju za članove, a sad se vratimo na vas koji imate kardano, na vas koji ste prošli tjedan imali velikih problema, možda još uvijek imate, na Trust Walletu, za sve vas koji imate Trust Wallet, koji ste tamo stekali svoj kardano, koji niste mogli sve ove dane pristupiti svom kardanu, koji niste mogli sve ove dane unstekati vaš kardano, koji ga niste mogli poslati negdje, a čak ako bi poslali kardano e, na Trust Wallet, blokiralo vam je i taj kardano, bacilo ga u stake od ga niste mogli izvući. Bilo je desetke tisuća ljudi koji su imali ovaj problem, bili su veliki pritisi kripto zajednice i prema Charles Haskinsonu i prema Trust Walletu da se ovo riješi napokon, i problem je riješen i sad ću vam reći dva poteza, dva koraka ako imate ovaj problem, kako ćete ovaj problem riješiti. Korak broj 1, za iPhone korisnike pogotovo trebate updateati svoj telefon, pogledajte da li imate neki najnoviji update koji trebate skinuti, niste ga skinuli i niste ažurirali svoj telefon, provjerite da li imate automatsko ažuriranje. Ako je podešeno, ako nije podešeno, pardon, onda vam se mobitel nije ažurirao i nemate najnoviju verziju. Ažurirajte svoj telefon, to je korak broj 1. Korak broj 2, trebate otići na App Store. Nakon što ste ažurirali telefon, tada će vam se na App Store pojaviti uh, vaš uh, Trust Wallet i pisat će i tamo ažuriraj. Kad ažurirate vaš trust wallet, tada izađite iz svega, otvorite opet vaš trust wallet i naravno kad kliknete na kardano, tamo će vam se pojaviti rewardci, možete stakeati, unstakeati, ovaj problem je riješen i sada će biti sve u redu. Znam, znam, mnogi su bili malo u panici, ajme majko nestalo mi je ovo ono, nije ništa nestalo, pazite na svoje tajne riječi, nikad ih nikom nemojte dati, kogod vam se ikad javi, predstavi kao služba za korisnike, kao bi bilo ko nikad nikome ne pokazujte svojih 12 riječi i sve je na sigurnom vidimo se uskoro